Bravo, bravo. Malo dvojito, nešto, minuto, dvi, tri. E, rekao sam vam da imamo kraljicu iz našeg kraja, svojaka, pa evo, dobra, da hoće malo upad, da sve te kažeš, ovaj, da čujemo. Dakle, da te pozdravim našu kraljicu, već su karnavala, hvala kraljicu. Thank you.
gospodo, liko da večeras slijedi nastup Josip Butorca u sklavinsku pratnju maestra Madovan Šmaka. Dakle, smo počeli sa Melodijskim kvartetom, pa ćemo nastaviti. 2017. godine, pjesma koja je pobjedila, to je bila pjesma Živjeti ovaj naša beseda. To su pjevali trojice tenora, Vanja Grbac, Šegota Edi, on sad pio u Klapi Kontra, ranije bio u Klapi Kambi. A sad će mladim prijateljima iz njih. Idemo. I to nam nikdy.